Glava 37. A kad to ču car Ezehija, razdrije haljine svoje i vezao oko sebe kostrijet, pa otide u dom gospodnji. I posla Elijacima, koji bijaše nad dvorom, i sobnu pisara, i najstarije svečenike obučene u kostrijet Izaiji, proroku sinu Amosovu. I rekoše mu, ovako veli Ezehija, ovo je dan nevolje i kara i ruga, jer prispješe djeca do porođaja, a nema snage da se rode. Da ako je čuo gospod Bog tvoj što reče Rabzak, kojega posla car asirski gospodar njegov da ruži Boga živoga i da ga vrijeđa riječima koje je čuo gospod Bog tvoj, pomoli se za ostatak koji se nalazi. I dođoše k Izaiji sluge cara Ezehije i reče im Izaija, ovako recite gospodaru svojemu, ovako veli gospod, ne plaši se od riječi koje si čuo kojima huliše name sluge cara asirskoga. Evo ja ću pustiti nanj duh, te će čuti glas i vratiti se u svoju zemlju i učinit će da pogine od mača u svojoj zemlji. I tako vrativši se, Rabzak nađe cara Asirskoga gdje bije lobnu, jer bješe čuo da je otišao od Lahisa. A on ču za Taraku cara Etiopskoga gdje kazaše, ide da se bije s tobom, i čuvši posla poslanike k Ezehiji govoreći, ovako recite Ezehiji caru Judinu, nemoj da te vara Bog tvoj u kojega se uzdaš govoreći, neće se dati Jeruzalem u ruke caru Asirskom. Eto, čuo si šta su učinili carevi Asirski svim zemljama, potrvši ih sasvim, a ti li ćeš se izbaviti. Jesu li narode koje satrše oci moji izbavili bogovi njihovi, Gozamce, Harance, Rezefe i sinove Edenove koji bijahu u Talasaru? Gdje je car Ematski i car Arfatski i car od grada Sefarvajima, od Ane i Ave? A kad Ezehija primi knjigu iz ruku poslanika i pročitaje, otide u dom gospodnji i razvije Ezehija pred gospodom. I pomoli se Ezehija gospodu govoreći, gospode nad vojskama, Bože Izraelov koji sjediš na Herubimima, ti si sam Bog svim carstvima na zemlji, ti si stvorio nebo i zemlju. Prigni, gospode, uho svoje i čuj. Otvori, gospode, oči svoje i vidi. Čuj sve riječi Senaheriba koji posla da ruži Boga živoga. Istina je, opustošili su carevi Asirski sve one narode i zemlje njihove i pobacali su bogove njihove u oganj jer ne bijehu bogovi nego djelo ruku čovječih, drvo i kamen, zato ih potrše. I zato, gospode Bože naš, izbavi nas iz ruku njegovih, da poznadu sva carstva na zemlji, da si ti sam gospod. Tada posla Izaija sin Amosov k Ezehiji poruči mu, ovako veli gospod Bog Izraelov, uslišio sam zašto si me molio, radi se na Heriba cara Asirskoga. Ovo je riječ koju izreče gospod zanj. Rugati se i podsmijevati se djevojka, kći Sionska, zato bo maše glavom, kći Jeruzalemska. Koga si ružio i hulio, i na koga si podigao glas, i podigao uvis oči svoje, na sveca Izraelova. Preko sluga svojih ružio si gospoda i rekao si, s mnoštvom kola svojih iziđoh na visoke gore, na strane Libanske i posjećiću visoke cedre njegove i lijepe jele njegove, i doći ću na najviši kraj njegov u šumu njegovu Karmela. Ja sam kopao i pio vodu i isušio sam stopama svojim sve potoke gradovima. Nijesi li čuo da ja to odavno činim i od iskona da sam tako uredio, da puštam to da prevratiš tvrde gradove u puste gomile? Zato koji u njima žive iznemogoše, uplašiše se i smetoše se, postaše kao trava poljska, kao zelena travica, kao trava na krovovima koja se suši prije nego sazri. Znam sjedenje tvoje i polaženje tvoje i dolaženje tvoje i kako bjesniš name. Jer bjesniš name i tvoja obijest dođe do mojih ušiju. Zato ću metnuti brnjicu svoju na nozdrve tvoje i uzdu svoju u gubicu tvoju, pa ću te odvesti natrag putem kojim si došao. A tebi ovo neka bude znak. Ješće te ove godine što samo od sebe rodi, a druge godine što opet samo od sebe rodi. Treće godine sijite i žanjite i sadite vinograde i jedite rod iz njih. Jer ostatak doma Judina što ostane, opet će pustiti žile ozdo i roditi ozdo.
jer će iz Jeruzalema izaći ostatak i iz gore Siona koji se sačuvaju. Revnost Gospodnja nad vojskama učinit će to. Zato ovako veli Gospod za cara Asirskoga. Neće ući u ovaj grad, niti će baciti amo strijele. Neće se primaći k njemu sa štitom, niti će iskopati opkopa oko njega. Vratit će se putem kojim je došao, a u grad ovaj neće ući, veli Gospod. Ja ću braniti taj grad i sačuvat ću ga sebe radi i radi Davida sluge svojega. Tada iziđe anđeo Gospodnji i pobi u okolu Asirskom 185,000. I kad ustaše ujutro, a to sve sami mrtvaci. Te se podiže se na Herib car Asirski i otide i vrativši se osta u Ninivi. I kad se klanjaše u domu Nezroha boga svojega, Adrameleh i Sarazar sinovi njegovi ubiše ga mačem, a sami pobjegoše u zemlju Araratsku i na njegovo se mjesto zacari Azarhadon sin njegov.